Evo jedan veliki, veliko hvala ovoga Valteru Mirančiću, ali veliko hvala i svim onima koji su sudjelovali, znači koji su bili izvoditelji radova ovdje na ovom Kažunu i na ovim tu pored nas, u Valizani, koji su ove godine radili, a to su dečki, znači Mandin, Elvis, Perkat, Orbanić, Medanči, kako smo kovo rekli, koji su preko svojih obrata, znači, sudjelovali u tomu. I ovogodišnja akcija, naravno, nije mogla poći bez gospodina Orbanića, Visorski kapitel, koja je, evo, nadzirala sve ove radile, radove i bila na neki način, gospodin Orbanić je uvijek neki naš supervizor, kako tako, kontrolira i brine se da bude sve. Jedno veliko hvala ide i Istarskoj županiji koji nam je i financijski i na drugi način pomogla u ovogodišnjoj akciji i na svim ovogodišnjim akcijama. Mislim da smo pokazali da je ova akcija pun pogodak za Grada Vodnjana. To dokazuju svi oni učesnici, svi oni znači koji su ovdje sudjelovali u tim radionicama. Mi ćemo sad podijeliti nekih 40 diploma učesnicima akcije, ali isto tako bilo je jako puno posjetitelja. Evo, Nesu mi nešto govorila prije da je bilo oko 300 posjetitelja koji su sami došli, još na 200 je bilo 500, pardon, ih je bilo sa Vlakićem. Tako da smo popravak svojih Kažuna i sad za vrijeme ove akcije. I zaista, evo, sve to skupa nas veseli. Veseli nas to što ćemo moći našoj djeci i našim unucima ostaviti ono što su nama ostavili naši preci. Još jedan put velike ovoga, čestitke svima i hvala još jednom. Evo, gospodin Orbanić, vidimo se više. Dakle, kroz ovaj mjesec dana, naročito preko vikenda, je napravljeno točno ono što smo planirali. Popravljena su ovdje na lijevo od nas dva Kažuna, izgrađen jedan potpuno novi sa pripadajućim suhozidom. Popravljen jedan vrlo markantni ovdje na 500 metara od nas i započet popravak jedno izuzetno velikog. Kad bi ono rekli tri najveća u Istri, onda je jedan u Vodnjanu kojeg smo lani delali, jedan veliki u Galižani koji je ono potpuno zdrav i ovaj treći koji je bio potpuno oronuo, pa se je ove godine uspjelo umjesto popraviti jednog manjeg, se je išlo popravljati suhozid na taj jedan od tri najveća. Pa ja se nadam da će to biti plan gradu za iduću godinu. A ovdje bismo rekli da ovaj prostor gdje se sagradio ovaj novi kao modelni primjer, jer ljude uvijek zanimalo kako taj novi neki napraviti. Pa evo sad vidite potpuno novi jer tu nije bilo ničega. Kamen se dopelja, reupotrebljen je od starih Kažuna koji su poruženi na Y-u. A ovo tu, ova parcela koja je gradska, od grada Vodnjana, čane tako nešto, je zapravo ideja kad bi bilo energije i ideje da ne splasne kroz narednih 5-6 godina ili 10, da tu bude za treniranje izgradnje Kažuna, da bude, neki imaju akademiju nogometa, neki ovo ili ono, grad Vodnjan bi mogao napraviti akademiju suhozida, izgradnje Kažuna, natjecanje, dakle ovo polje tu bi zapravo moglo postati labirint suhozida i Kažuna, gdje bi se moglo trenirati i graditi Kažune. A ja bih se sad svakako zahvalio obrtima, dakle kad smo prije 5-6 godina u gradu Vodnjanu počeli zamišljati te radionice, uvijek je bio cilj da radionice nisu same sebi svrha i da se promovira grad Vodnjan, nego da rezultat bude promocija među najmlađima, a naročito među obrtima, da se mladi obrti ohrabre, da to shvate i kao posao, ali naročito da se ohrabre i da mogu napraviti. Ove godine se to potvrdilo jer ovi dečki koji su sad ove godine sami to izveli,
ovih prvih godina su sudjelovali i bili nekako pratili, sudjelovali, a ove godine su sami to napravili.